za nastavak čvrstog puta do ispunjavanja kriterija za ulazak Hrvatske u europodručje. To je strateška odluka vlade iz 2018. Mi smo prošle godine, 5 dana nakon parlamentarnih izbora, ušli u Europski tečajni mehanizam 2. U međuvremenu radimo na ispunjavanju svih kriterija koji su dio našeg akcijskog plana, čija je ciljna ravnina iduće godine u ovo doba, da završimo i te preostale reforme i nakon toga vjerujem da ćemo u varijanti očekivanog gospodarskog rasta, širih odluka na razini Europske unije da se zbog pandemije COVID-19 uzme u obzir činjenica da će većina država umjesto uobičajene putanje rasta da nije bilo COVID-19, 20-21, imati drukčiju situaciju jer financira sve obveze koje mi financiramo sada i na taj način da će nam biti dohvatljiv cilj članstva Hrvatske u eurozoni. Što se tiče samog rebalansa, glavni fokus je na zdravstvu. Vjerujemo da će Hrvatski sabor prihvatiti prijedlog vlade i da će nam omogućiti normalno funkcioniranje svih politika i svih resora, naravno onda i aktivnosti svih proračunskih korisnika. Što se tiče druge bitne teme, to je ova tema koja se danas riješila glasanjem u Hrvatskom saboru. Dakle, oporba naravno nije uspjela u inicijativi za izglasavanje nepovjerenja ministru Berošu, što je očekivano i dobro, sukladno jučerašnjoj raspravi. Od ostalih tema, drago mi je da na razini Europske unije, Europske komisije, to je plod naših brojnih razgovora koje smo vodili i sa predsjednicom von der Leyen i sa povjerenicom Johansson, Hrvatska je dobila potporu od komisije još jednom u novom dokumentu, kao i Bugarska i Rumunjska, to je da vijeće poduzme korake kako bi i Hrvatska i Bugarska i Rumunjska ušle u šengensko područje. Ja vjerujem da ćemo to ostvariti, ispunili smo sve kriterije i ta dva cilja dublje integracije, dakle, po mom dubokom uvjerenju, 2022. godina bi trebala biti godina kada bi Hrvatska ušla u šengenski prostor, a nakon toga slijedi i europodručje, bit će najvažniji politički, vanjsko-politički, mogu slobodno reći, državni ciljevi u razdoblju koje je pred nama. Drago mi je da i po pitanju onih kriterija koji se odnose na šengensko područje i ovih financijskih i ekonomskih kriterija koji se odnose na euro područje imamo snažnu potporu i komisije i niza država članica i siguran sam da ćemo ovakvim predanim radom ostvariti oba strateška cilja.